Još ostaje i onaj najsvečaniji trenutak. Kontraadmiral Ante Urlić, zapovjednik Hrvatske ratne mornarice, predaće 10. put otkako se igra Hrvatski nogometni kup trofej kapetanu Dinamove momčadi. Ovaj put je to Igor Bišćan. Dinamo je osvajač Hrvatskog nogometnog kupa nakon dvije velike finalne utakmice protiv splitskog Hajduka i nakon nevjerojatne neizvjesnosti i drame koju su donijeli 11-terci ovdje na Poljudu. Još jednom čestitke svima, čestitke Miši i Kruni Jurčiću, čestitke svim novim licima koja su se pojavila ove sezone. Hajdukovci odlaze tamo prema Torcidi koja je i večeras nosila igrače Hajduka, a Dinamovci odlaze prema skupini Bad Blue Boysa proslaviti još jedan trofej, dvostruku krunu ove sezone.